Evo sve ja srdečno pozdravljam. Danas na Cvjetnicu obratit ćemo pozornost na one naše sugrađane, suvlasnike i vlasnike stanova koji su u više stambenim zgradama po centru grada, dakle to su i Palmotićeva i Petrinska i Trnje, a u zgradama koje su namijenjene za rušenje. Njihov status u Zakonu o obnovi nije reguliran. Nije reguliran na način kako je to predviđeno zakonom za privatne kuće, za obiteljske kuće, koje ukoliko nisu u mogućnosti više ih obnoviti, predviđene su za rušenje i zakon predviđa izgradnju zamjenske nekretnine. Za razliku od takve situacije gdje zakon predviđa izgradnju zamjenske obiteljske kuće, zakon ne predviđa izgradnju zamjenske više stambene zgrade. Što to znači? To znači da svi oni naši sugrađani koji su iseljeni iz takvih zgrada, koji su predviđeni za rušenje, nemaju načina kako se vratiti u svoje stanove. Jer pitanje je tko će financirati izgradnju cijele zgrade. To je ozbiljan problem. To ne može biti prepušteno stihiji, to ne može biti prepušteno nekakvim investitorima koji bi se slučajno pojavili, niti koje kakvim manipulacijama i rušenjima vrijednosti njihovih nekretnina. Dakle, konkretno, ukoliko je više stambena zgrada predviđena za rušenje, njenu gradnju na zemljištu koje je u pravilu u ovim dijelovima grada još uvijek upisano društveno vlasništvo ili neki stari institut socijalističkog sustava, neće se imati kome obratiti za suglasnost za gradnju nove kuće. Dakle, suština je promijeniti i dopuniti Zakon o obnovi zgrada od potresa na način da više stambeni zgrade koje su namijenjene, više stambene zgrade koje su namijenjene za rušenje. Zakon predviđa rušenje, ne predviđa novu gradnju. Dakle, tko gradi zgradu u centru grada, u Petrinskoj, Palmotićevoj, na Trnju, u kojoj se nalazi desetak stanova, tko gradi tu zgradu? Na čijem zemljištu? Zemljište je vjerovatno, barem po mom iskustvu, kao vlasnik su još upisani oni stari instituti socijalističkog sustava, društveno vlasništvo, gradski narodni odbor grada Zagreba i takvi nekakvi nazivi. Postavlja se pitanje tko će ljudima sagraditi kuću i vratiti njima njihove stanove.